Volvo Cars je pre točno 60 godina napravio prekretnicu u autoindustriji patentiravši sigurnosni pojas tri točke. Od tada je Volvo društveni napredak uvijek imao prednost u odnosu na isključivi financijski dobitak, a patent koji su nesebično podijelili s drugima do danas je spasio milijune života. Ujedno su prikupljali podatke o prometnim nesrećama i dokazali su kako su žene i djeca u većoj opasnosti da budu ozlijeđeni. Na temelju toga razvili su brojne sigurnosne inovacije koje u sklopu inicijative EVA otkrivaju ostatku autoindustrije kako bi doprinijeli sigurnijim vozilima za sve. Ne djeluje se samo globalno. Volvo Cars Adria lokalno je organizirao natječaj u kojem su svi pozvani da predlože ideju koja doprinosi sigurnosti u prometu. Najinovativniji sudionik će biti nagrađen putovanjem u Švedsku za dvije osobe. Uz posjet tvornici Volvo u Gothenburgu na licu mjesta će vidjeti kako se ostvaruje dobitna ideja. Ovo je stvarno odlična prilika da svi postanemo izravni akteri stvaranja sigurnijeg prometa.